očekivanja je teško je prognozirati jer je još uvijek veliki postotak apstinenata. Oni koji će izaći na izbore, a koji se nisu odlučili zaglasati i oni koji ne žele reći zaglasati je još uvijek 40%. To je nevjerojatno velik postotak u povijesti Hrvatske. Zato je bilo koja prognoza nezahvalna. Dakle, ankete se rade na razini od 60% i one daju rezultat u korist Kukuriku koalicije, ali treba pričekati nedjelju pa vidjeti.